Evo, dok se ne makneš, morat ću te odstraniti. Miči se. E, ja moram kapu staviti jer mi je kosa. Karantenski. Karantenski! Kako to sad izgleda? Malo retardirano. Malo puno, da? Kaj ne veliš ti? Jel se uopće vidi? Crni mar. I čao ljudi, svi gledali, danas radimo novi video u kojem ću... Znači imam dva papirića, mama i tata. Leon, smiri se. Znači imam tu tata, imam tu mama i uglavnom... Oni će meni postavljati pitanja i ja moram reći da li je to više mama ili je to više tata. Tipa kog više voliš, mama ili tata. Znači ja odgovaram, imam 3 puta mogu skipat. 2 puta mogu skipat. Ostavite veliki like za mamu i tatu i krećemo video. Skipam prvo. Ko ti je kupio prvi PlayStation? Ko ti je kupio drugi PlayStation? Kaj je bilo jedinica dvojka? Sam sam si kupio drugi. Ko je bilo prvi, jedinica dvojka? Jedinica, ali sam sam si kupio drugi. Da, istina je, bravo. Ko je igrao s tobom Crash Bandicoot? Tata. Ja sam. Nisi. Ti nisi znala igrat. Igrali smo non stop. Mama sam držala joystick, ali nije igrala. Ko ti je kupio prvi bicikl? Tata. Ko te je učio voziti bicikl? Tata. Ko je s tobom se vozio non stop negdje? Tata. Koga se više bojiš? Tate. Koga više lažeš? Mamu. Gdje bi išao napusti otok? S tatom. Kad napraviš nešto loše, koga ćeš prvo nazvati? Mamu. Eto čemu mame služi. Kad ti se desi nešto lijepo, na šta si ponosan, koga ćeš prvo nazvati? Mamu. Da nas ganja vuk, s kim bi tata. Još jednom razmisli. Kad razmišljaš koga ćeš prenkat, koga ćeš prije odabrat? Tatu. Tata ima bolje reakcije. Isuse Bože! Da ti roditelji biraju curju, ko bi ti birao, tata ili mama? Mama. Tata je već probao i nije baš išlo. Da idemo na pusti otok, koga bi poveo s ovom? Tatu. Ko ti je vozio na motoru? Tata. Koga si ti vozio na motoru? Mamu. S kim se više voliš mazit? S nikim. Dobro, više s nikim, ali s mamom prije. Koga bi prvo upoznao sa svojom djevojkom? Ajoj. A dođi mi na isto. A možda... s tatom. Imam ja jedno. Da staviš piercing na nos, kome bi prvo pokazao? Tati. A s kim bi prije se vozil kao do Karlovca da te vozi? S tatom. Ko te više živcira? Ko ti ide na živce više, češće? Mama. Da ti mora neko biti kuhar, ko bi bio Katerman? Tata. Šta hoćeš, reći da on bolje kuha? Mama ne zna kuhat. Ja više neću snimati, meni dosta. Da idemo u prašumu, koga bi poveo? Tatu. Sa kim si više volio učiti? S mamom. Ali sam ja sam učio, za razliku od nekih. Ko je bio veći kreten, tata ili mama? Tata. Ajde, ja neću staviti, dobro. Ko je bio mudriji, tata ili mama? Kad? U životu cijelom tom. Aj, skipat ću ovo. Bez komentara. Više nema. Ko je ljepši? Ko je ljepši? Tata. Da te vodi zubaru, ko bi te vodio, tata ili mama? Mama. Naravno. S kim si provodio više vrijeme kao mali? S tatom. Da trebaš neku uslugu, znači novce ili nešto, koga bi prije tražio? Mamu. Kad si bio mali, koga si češće lago? A mamu možda, ajde. Putovanje, brašno putovanje, koga bi uzao, tatu ili mamu? Isus. Kak miš brašno? Brašno! Ali da moraš, evo da moraš. Znači ideš na bračno putovanje i uvjet ti je ono super neka destinacija, ali uvjet ti je da uzmeš jednog roditelja. Da se brine o svemu, da kuha, pere i tako. Koga bi uzeo? Ajme, ko može šutit više? Mama možda. Mama bi više šutila. Ja bi bila samo na plaži, ako bi tu bilo more. I ne bi se kupala, nek bi ležela. Šta god. Da imaš dijete, pa kome bi dao ime, tati ili mami? Pa ovisi je muško ili žensko. S kim više voliš šetat? S mamom. S kim voliš gledat filmove? S mamom. Tata ne zna gledat filmove, on se boji. Ko je išao s čamcom na rijeku? Tata. U opasnost divlje. Opasnost? Među dobro. Ok, dosta. To je bilo to, hvala što ste pogledali ovaj video, nas da ste svidio, ako vam se svidio stavite velik like za tatu i mamu. Followte me na Instagramu ovdje i... Video od mog malog brata koji je sniman na sličnom principu je snimanjen, tako da je taj video u deskripciji i možete ga čekirati ako želite. I mi se vidimo u sljedećeg videa, hvala, budite mi sretni, veseli, dobri, zgodni, šarmantni, vidimo se, čao bok!